dobro, da je bilo krajnje vrijeme da se štrajk okonča. Ponuda koju smo dogovorili sa predstavnicima sindikata o povećanju od 12%, smatramo da je dobra ponuda, da smo na taj način omogućili onim službenicima i namještenicima koji su zaposleni u pravosuđu, a do sada nisu imali dodataka na posebne uvjete rada, značajno povećanje plaća, uz već ovo ranije značajno povećanje plaća od 100 ili 80 ili 60 eura, ovisno o koeficijentima, odnosno o visini dosadašnjih primanja. Na ovaj način potvrdili smo našu snažnu politiku dizanja plaća uopće u Hrvatskoj, dizana plaća u državnom sektoru, a naravno i u javnom sektoru, i veselimo se nastavku razgovora sa sindikatima, i to svim sindikatima i u trećem tjednu rujna, kao što znate, tada kreću uobičajeni pregovori o osnovici, a ujedno će svi biti uključeni u radne skupine koje će raditi na uredbama u kojima će biti sadržani koeficijenti i za državne i za javne službe, koji će se raditi usporedo s procesom drugog čitanja u vezi ovoga zakona o plaćama u Hrvatskom saboru. Naša je namjera da se te uredbe usuglase u partnerstvu sa našim socijalnim partnerima i da rezultat njihov bude povećanje plaća. Dakle, cijeli smisao ovoga što radimo da se nastoji maksimalno ujednačiti poprilično šarolika trenutna situacija sa više od 2800 mjesta, sa preko 600 dodataka, gdje se kumuliralo puno toga u proteklih 30 desetljeća. Ova reforma je velika reforma, ozbiljna reforma, reforma koja će sustav plaća učiniti pravednijim, kojima će plaće narasti, a isto tako bit će doneseno u jednoj transparentnoj proceduri i suradnji sa našim socijalnim partnerima. Na tom tragu je bio i naš dijalog sa predstavnicima sindikata, sa gospođom Šušković. Ministar Malenica je s njom razgovarao praktički svih ovih nekoliko tjedana. Imali smo jednu neobičajenu odluku od strane Vrhovnog suda koji je ovaj štrajk proglasio zakonitim, čime je odstupio od svoje dosadašnje pravne prakse i pravnih shvaćanja i na taj način možda čak i pridonio duljini ovoga štrajka. U svakom slučaju on je sada iza nas, što je naravno dobro i korisno, i ja vjerujem da su svi zaposlenici u pravosuđu svjesni da su i ovo povećanje od lipnja, ovo povećanje sada, kao i odluka o stavljanju van snage ranije odluku Vlade o uskrati plaće i dodataka na plaće zbog štrajka, geste Vlade da se ovo pitanje razriješi i da u duhu partnerstva i želje za podizanjem socijalnog i ekonomskog standarda svih ljudi u Hrvatskoj, pa naravno i službenika i namještenika u pravosuđu, ide prema gore. Tako da je evo i ova epizoda okončana. Ja vjerujem da će s vremenom, kako se budu kristalizirali i obrisi daljnjeg povećanja plaća s početkom 2024. Cijeli pogled na ovu situaciju biti realan. To je ono što želimo reći. A vodite računa da smo 2016. do 2023. u prosjeku za različite radna mjesta u sustavu službenika i namještenika u pravosuđu mi plaće povećali između 60 i 70%. Dakle, nije ovo Vlada koja je bila 7 godina u poziciji da ima većinsko povjerenje hrvatskih građana, a da nije povećavala plaće.